Dobar dan, danas ćemo naučiti i vježbati kako postaviti pitanje na engleskom. Sad, morate zaboraviti redoslijed riječi na hrvatskom jer neće biti isto kao na engleskom. Znači, morate pratiti ovaj šalabahter da bi vam bilo puno lakše. Sad, kako ćemo započeti pitanja? Prva riječ u pitanju će biti question word. To su ove riječi koji većinom počinju sa duplo v, znači what, where, when, which and why. Može isto biti, na primjer, how often, how many, how much i tako dalje. Sad, najvažnije u pitanju je drugi dio. To je druga riječ u pitanju. To su vam pomoćni glagoli. Morate birati jedan od ovih pomoćnih glagola da bi pitanje imalo smisla. Hrvati to stalno preskaču jer to nema na hrvatski, razumijem, ali morate ga svjesno i namjerno ubaciti u pitanju da bi imalo smisla. Sad, sljedeća riječ u pitanju je subjekt, znači you, she, Ante, Ana, kogod, i onda tek četvrta riječ u pitanju će biti glavni glagol. Znam da na hrvatskom to često bude na početku pitanja, na primjer jedeš li ribu, piješ li vino, ali na engleskom će biti ova četvrta riječ nakon subjekta. Sad ćemo probati prevesti par pitanja sa hrvatskog na engleski, koristeći ovaj šalabahter. Sad, kako ćemo pratiti ovaj šalabahter? Morate birati jednu riječ iz svakog stupca. Mora biti ovim redoslijedom, znači ne može biti drugačije, ne možete mijenjati, miješati, tako dalje. Morate ići ovim redom. Sad, ajmo na primjer pitat kad ručaš ili ti kad jedeš ručak. When, kada, do you eat lunch? When do you eat lunch? Sljedeće pitanje može biti, na primjer, gdje radi Ante? Where does, jer je Ante treće lice, Ante work? Where does Ante work? Ako želite pitati o nečemu što se sada događa, znači morate zapamtiti da mora biti ing na kraju glagola, ako se to sada događa. Na primjer, šta jedeš sada? What are you eating? What are you eating? Ako želite pitati nešto u prošlosti, znači, na primjer, šta si jela jučer? What did you eat yesterday? What did you eat yesterday? Možemo isto pitati, na primjer, gdje mogu parkirati? Where can I park? Ako sam ja već parkirala, pa sad želite pitati gdje si parkirala, znači u prošlosti, gdje si parkirala već, where did you park? Where did you park? Ako želimo pitati koliko često Ana ide u dućan, možemo reći how often does Anna go to the shop? How often does Anna go to the shop? Sad, pitanje je koliko imaš djece. Znači, ne možete ići doslovno koliko imaš djece, how many you have kids. To često čujem u Hrvatskoj. Morate pratiti ovaj šalabahter i onda će vam biti pravilno. Znači, koliko imaš djece, how many kids do you have? How many kids do you have? Kad pitate koliko neko ima nečega, bilo čega, samo ubacite ovdje drugačiju imenicu. Znači, how many kids do you have? How many books do you have? How many friends do you have? Uvijek će biti isto, uvijek će biti isti redoslijed. Možete pratiti ovaj šalabahter za većina pitanja. Nadam se da će vam pomoći i sa vježbom ćemo postati lakše i lakše. Vidimo se.